Evo danas sam krenuo od hotela, od restorana Kula u Rasnici prema Butmiru i ovo što ćete vidjeti su scene našeg nemara. Znači, na svakom koraku mogu se vidjeti kese otpada. Vidite. To je to uglavnom. Dolazi sad jedno auto. Još jedno na drugoj strani vidite, to su neke kutije, kese. Sve je to jadno i žalosno. Pogledajte kako ljudi uništavaju prirodu i mjesta na kojima žive. Sve su to naravno uradile komšije, vidite, već vidite ovdje od neke plastične kante, flaše. Vidite ovdje. Jadi tuga samo. Tužno je to vidjeti te slike, vjerujte. Ne znam zašto nadležni ne poduzimaju neke mjere. Ovo vidite ovdje. Tako tužno i jadno izgleda ovaj dio. Vidite. Na svakom koraku vidite kese, smeće, dijelove automobila. Ovdje ćete vidjeti dosta toga. Vidite. Pogledajte samo ovo. Možda brže. Evo, vidite ovdje i guma. Dijelovi automobila. Ovdje su neke plastične flaše, kante, smeće, dijelovi računara. Ovdje je neko pravio nešto kući pa je bacio to. Evo vidite ovdje isto. I ovdje isto tako. Evo vidite ovdje. Sve je to. Pogledajte. Ovdje. Pogledajte ovdje ovo. Pogledajte. I sve vam je tako do Butmira na ovom putu. Vjerujte. Put smeća i užasa. Žalosno. Žalosno je ovo. Evo vidite. WC šolja jedna tu. I tako bi ja mogao ići do Butmira, ali eto, vidjeli ste uglavnom ono, tako je do kraja, vjerujte, i svugdje uglavnom. I molim vas, ja bih uputio apel da nadležni koji su zaduženi za ovako nešto poduzmu, da se ovo ukloni bar, da se organizuju neke akcije i tako. A vidite, eto.